Na 6. sjednici općinskog vijeća Doboj Istok usvojen je izvještaj o realizaciji budžeta općine i utrošku budžetske rezerve za prošlu godinu. Vijećnici su prihvatili informacije o radu nekoliko javnih preduzeća i ustanova, te informacije o utrošku dodijeljenih budžetskih sredstava raznim udruženjima i organizacijama sa zaključkom da će se u buduće zahtijevati vrlo decidno izvještavanje o utrošku ovih sredstava. Bez rasprave usvojena informacija o realizaciji odluka i zaključaka općinskog vijeća donesenih u ranijem periodu. Istakao bi da smo danas usvojili inicijativu, odnosno odluku o prijemu volontera koji se nalazi na Zavodu za zapošljavanje sa visokom stručnom spremom. Usvojili smo odluku o stipendiranju studenata iz budžeta općine Doboj Istok. Zatim usvojili smo izvještaje javnih preduzeća i ustanova, znači Doma zdravlja, Centra za socijalni rad, obdaništa. Zatim smo možda zbog skorašnje nemile situacije usvojili smo odluku o proglašenju dana žalosti na općini Doboj Istok. Još jednom da kažem da su zbilja bile konstruktivne diskusije, učestvovalo je najveći broj vijećnika. Na 6. sjednici omogućeno je novo primanje volontera i stipendiranje učenika u tekućoj školskoj godini.